Zamisli zatvor iz kojeg niko nikada ne izlazi. Mjesto gdje je zatvoreno 40.000 najopasnijih ljudi na svijetu. MS-13 and many other gangs. These are animals. These aren't people. Ubice, vođe bandi, ljudi koji su oduzimali živote bez razmišljanja. Ovo nije film. Ovo je stvarnost. Ovo je najveći i najstroži zatvor na svijetu. U El Salvadoru. Napravljen je 2022. godine da zauvijek zatvori članove najbrutalnijih kriminalnih grupa. Unutra se nalaze članovi ozloglašene bande MS-13, jedne od najopasnijih organizacija na svijetu, poznate po brutalnosti, iznudama i ubistvima. Ali oni nisu jedini. Tu je i Barrio 18, njihov najveći rival. Banda koja je godinama vodila krvave ratove protiv MS-13 za kontrolu ulica. Na slobodi, susret ove dvije grupe znači sigurna smrt. Ali ovdje dijele iste ćelije. Jednom kad uđeš ovdje, nema izlaza. Nikad. Zatvor je okružen zidovima visokim 9 metara i električnom ogradom od 15.000 volti. Unutra, preko 600 vojnika čuva samo perimetar. Kamere prate svaki pokret 24 sata dnevno. Čak su i kamenčići na podu postavljeni da prave buku kako niko ne bi mogao pobjeći neprimjećen. U jednoj ćeliji boravi i do 150 zatvorenika. Svaki ima manje od pola kvadratnog metra prostora. Bez madraca, bez privatnosti, bez nade. Nema izlaska na sunce, nema posjeta porodice, nema drugog života. Svjetla nikad ne gase. Ovdje noć ne postoji. 3 obroka dnevno, uvijek isto. Riža, grah i tortilje. Bez mesa. Tuš i veće su na istom mjestu, pred svima. Zatvorenici provode gotovo cijeli život na metalnim krevetima, posloženi kao roba u skladištu. Samo 1 sat sedmično izlaze iz ćelije. 1 sat slobode. U životu bez slobode. Zamisli sada ovo. Ljudi koji bi se vani ubili za sekundu, ovdje spavaju jedan pored drugog. Obje bande imaju strogu hijerarhiju. Vođe naređuju, a ostali izvršavaju. Bez pitanja. Tetovaže na njihovim tijelima nisu ukras. One su dokaz pripadnosti i zločina. Suza ispod oka znači da je neko izgubio život. Brojevi 13 i 18 predstavljaju bande koje su sijale strah godinama. Mnogi od njih su počeli kao djeca, bez izbora, bez prilike. Ulica im je postala sve. Ali put koji su izabrali doveo ih je ovdje, na mjesto iz kojeg nema izlaza. Danas nema više ratova među njima, nema pucnjave, nema osvete, samo tišina. I pogledi ljudi koji znaju da nikada više neće vidjeti slobodu. Jedan od zatvorenika je rekao: plačem noću i molim Boga da mi oprosti. Ovaj zatvor je drastično smanjio kriminal u zemlji. Ali po kojoj cijeni? Jer među hiljadama zatvorenih postoje i oni koji možda nikada nisu trebali biti ovdje. Šta ti misliš? Je li ovo pravda ili previše surovo? I da li se ovakvi ljudi ikada mogu promijeniti? Napiši u komentar i zaprati za još ovakvih priča.